Četvrtak 29.10.40 kad snimam ovo, ajmo lagano u dan, s vama ću podijeliti dvije stvari danas na koje ću ja staviti fokus, baš me zanima da li će se nešto dogoditi oko ove dvije vijesti, bit će kratko, bit će brzo, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima dobrodošli na kanal Kripto tema. vas zanimaju kriptovalute i kripto teme pretplatite se na ovaj kanal ako još niste i ako se želite družiti sa kripto iz cijele ove regije 7.9. Veliki veliki partij druženje u zadru koncerti iznenađenja će ludnica nabavite se ulaznice na vrijeme, link vam je u opisu ovog videa. Ovako, kratko i brzo, bitcoin je sadak tu gdje je 59400 pleše gore dolje, međutim za Bitcoin bi danas se možda, možda potencijalno mogla dogoditi jedna ajmo reći. Brutalna velika vijest, a to je da je Michael Dell nedavno, znači, on je nedavno e, izrazio svoje simpatije prema Bitcoinu šokirao je cijelu kripto zajednicu. I sada imamo situaciju da njegova kompanija Dell treba predati e, izvještaj za drugi kvartal ove godine i sada su nagađanja da li će danas kripto zajednica saznati da je Dell stavio neku lovu u Bitcoin ili u Bitcoin spot ETF-ova i tako dalje. Danas će se ova priča vjerojatno raspetljati. Potencijalno, potencijalno bi mogla biti brutalna velika vijest. Idemo dalje. Druga stvar koju ću danas pratiti definitivno evo ovdje, uh, jučer su napisali, to je projekt Staff Io, to je projekt koji mi pratimo ovdje na kanalu zaista dugo, skoro, pa, skoro godinu i 5-6 mjeseci ovaj, o, to je bio buk, sad se zovu stav. Oni će danas biti gosti uh, 11- a M S T ajmo vi koji, se koji znate malo bolje ovo izračunati napišite mi u komentar molim vas u koliko je ovo sati po našem vremenu discover crypto uh, 1.4 miliona pratitelja oni imaju ja mislim tako nešto i danas će, Dizzy će ih ugostiti dolazi CEO ovog projekta i pričat će o ovom media tokenu Charles koji izlazi sljedeći tjedan četvrtoga preko stafa. ovo bi možda mogla biti prekretnica za ovaj projekt media token koji je u biti dokumentarac od 90 minuta život Charles Haskins. Na kako se stvarao i Ethereum, Cardano, cijela njegova životna priča koja je u biti token i samo ljudi koji su vlasnici tokena u biti su vlasnici dokumentarca. Za, zaista brutalna velika stvar će biti. E sada, Uh, oni će danas pričati o tome na jednom od najvećih kripto kanala na svijetu. Zanima me šta bi se tu moglo događati, šta tu možemo očekivati i tako dalje. Večeras u 9 naravno vidimo se u live streamu samo za džambor članove. Ako još niste provjerili što spremamo za veliki parti kliknite ovdje, pogledajte ostale videa tu na kanalu i mi se vidimo večeras u 9 sati ako ste džambor član. Ako niste, postanite. Veliki pozdrav!